Čekalo Nakon se. nekoliko godina truda i rada, jedan od glavnih belišanskih simbola zasjao je u punom sjaju. Palača Gutman, koja inače predstavlja registrirano i zaštićeno kulturno dobro, teško je stradala ratnih 90-ih. A zahvaljujući projektu List do lista industrijska baština Belišća, pokrenutog 2019. sada je u potpunosti obnovljena. Sve što vrijedi ne postiže se lagano, mi smo toga svjesni u brojnim situacijama u životu, tako i na ovom projektu. Ne samo da se čekalo desetljećima na obnovu, nego i kad smo krenuli, za to je bilo potrebno sedam godina od projektiranja, pa prijave, pa odobrenja sufinansiranja iz fondova Europske unije, pa provođenje javne nabave, pa početak radova 20. pa korona, pa energetska kriza zbog rata u Ukrajini. Teško bi ovaj projekt, pošteno je, ja to ne bih mogao zbog svoje savjesti prešutjeti, ne istaknut. Ne vjerujem da bi smo projekt mogli završiti zbog svih ovih otežavajućih okolnosti da nije bilo pomoći prije svega Vlade Republike Hrvatske. Posebne zahvale uputio je i Osječko-baranjskoj županiji, koja je uz brojne druge sudjelovala u ovom projektu vrijednom više od 21 milijun kuna, a koji je najvećim dijelom sufinanciran sredstvima Europske unije. Nije bilo jednostavno. Ovakvi infrastrukturni projekti sa sobom nose često i nekakva nepredviđena iznenađenja, nepredviđene stvari koje, evo, ako je tim dobar, ako je sloga dobra, može se puno toga napraviti. Nije bilo, kažem, jednostavno projekt koji je od svoga projektiranja do izvršenja trajao gotovo 7 godina, gdje je jedna ustrajnost i gradske uprave i svih onih koji su sudjelovali izašlo na djelo. Lijepa vizura grada Belišća koja će godinama ostati generacijama koje slijede na ponosa. Svakako palača Gutman je nešto što je prepoznatljiv simbol grada Belišća i uvjeren sam da će generacije to prepoznati. Čekanje na obnovu, kažu mnogi Belišćani i Belišanke, se isplatilo, a uz palaču ono što ih je oduševilo je i uređenje pristupne površine središnjem gradskom trgu. Što se tiče toga, baš komentiramo, prekrasno, nešto prekrasno, evo, kako su to uredili, ovaj pod i ovo sve, mislim, nešto što ja tu stanujem odmah, nešto predivno. Evo, hvala gradonačelniku što je to tako lijepo uredio. Zadovoljan sam kad je to završeno, jel? Bilo je dosta problema oko toga, jel? Dugo je trajala relativno, ali na koncu je dobro ispalo. Sviđa mi se to, jel? Ja sam rođena u Belišću i volim Belišće. Ovo je doista jedan važan objekt za čitav grad. Da, to je nekad zabava bile kad smo bili mladi i tako. Odlično, super. Jako je lijepo. Svi okupljeni na otvorenju imali su priliku pogledati izložbu radova umjetnika Nedjeljka Čubeka. Prije svega odabrao sam i tako po prostoru. Kad sam vidio prostor prije jedno mjesec i pol dana, onda sam vidio i šansu za jednu lijepu izložbu. Za jednu čudnu izložbu, kako i sam naziv kaže, i da napravimo nešto lijepo za ovo Belišće, za našu sredinu, za Slavoniju. Ova izložba po meni ima bazu jednog razmišljanja o tome da čovjek se sjeća svih onih prvih momenata, da se sjeća početka čovječanstva. Za poseban ugođaj bio je zadužen i osječki HNK, koji je pod zvjezdanim nebom održao prigodan koncert La Vie en Rose. Palači Gutman nakon obnove smjestile su se gradska knjižnica i čitaonica te glazbena škola, koje su ovom mjestu udahnule novi život, a koje će po svemu sudeći u budućnosti biti središte belišćanske kulture. Narodim.